U današnjem svijetu mnogi sanjaju o brzoj i jednostavnoj zaradi, a upravo je svijet kriptovaluta često povezan s takvim očekivanjima. Jedan od tih sanjara je i Oli. Iako voli svoj posao, Oli mašta o tome da jednog dana zaradi dovoljno novca kako bi se mogao u potpunosti posvetiti svom omiljenom hobiju – ribolovu. Upravo zato mu je pažnju privukao e-mail banke s ekskluzivnom ponudom za klijente. Nude mu besplatan ulazak u svijet kriptovaluta uz poklon u obliku određene količine digitalne valute. Jedini uvjet za sudjelovanje je slanje podataka s kartice kako bi se provjerilo ima li pravo na ovu pogodnost. Oli je sumnjičav i odlučuje provjeriti vjerodostojnost e-maila. Prvo provjerava adresu pošiljatelja i odmah primjećuje da je naziv banke pogrešno napisan. Zatim analizira poveznicu u e-mailu i shvaća da ona uopće ne vodi na službene stranice banke. Osim toga, prisjeća se upozorenja koje je jednom prilikom dobio u banci. A to je da banka nikada neće tražiti osjetljive podatke s kartice. Oli je shvatio da je riječ o phishing mailu. Brzo ga je obrisao i vratio se uživanju u svom najdražem hobiju.